Imam jedno pitanje, malo nepovezano i možda malo rano, ali nema veze. Kako će vam izgledati kampanja za parlamentarne izbore? Jeste li već to osmislili ili imate li koji je kreator? Što se tiče kampanje za parlamentarne izbore, na tome radimo. Izbori ne znamo niti termin, ne znamo datum, znamo do kada moraju biti. Ali mogu vam reći o čemu ćemo se, čime ćemo se najviše baviti i na što ćemo se fokusirati. A to je kako ljudi žive. I kako omogućiti da ljudi u Hrvatskoj žive bolje. To je ključ toga. Kako osigurati da ljudi u Hrvatskoj žive bolje. Radnici, roditelji, umirovljenici, mladi, kako da dođu do stanova, kako da ne bankrotiraju kad im djeca idu u vrtić. To su teme kojima ćemo se baviti i na koje ćemo se fokusirati. Vidjeli smo do sada temu koja se tiče stanova, SDP-ova stambena politika, pravo na stan. Sada imamo politiku besplatni vrtići za sve. Mislimo da je to bitno. Do kraja godine ćemo prezentirati još neke stvari za koje smatramo da će pomoći ostvarenju onoga što je ključ. A to je kako osigurati da ljudi u Hrvatskoj žive bolje. U ovom dijelu kampanje za vrtić vidjeli smo medije ili medije maskota buduće kampanje. Crveni medo je kod nas još od 2007. godine, dakle nije to ništa novo i naš kreativni tim je zaključio da bi bilo dobro ponovno ga aktivirati. I čini mi se da je dobro napravio, čime vi pitate za njega? A je li Alex Brown i ovoga puta kampanje? To je poznata činjenica, tako da eto, mogu još jednom reći da. Znači on se složio sa medom? Neću vam, Boga mi, prepričavati svaku operativnu odluku koju donosimo. Hvala. Hvala vama.